Ovaj projekt je od izuzetnog značaja za rješavanje prometnih problema, međutim želio bih isto tako istaknuti da za rješavanje prometnih problema treba izgraditi i državnu cestu u dijelu od stancije Peličeti do upravo ovoga mjesta križanja u Šijani sa kružnim tokom u Šijani. Kao što znate, ta dionica nije ušla u program održavanja i građenja hrvatskih cesta u idućem četverogodišnjem razdoblju i činimo napore kako bi taj objekt opet vratili u sam program i na neki način zaokružili cjelinu, jer smo izgradnjom kružnog toka na raskrižju 43. Istarske divizije i Koparske ulice i izgradnjom ovog dijela za obilaznice već stvorili određene preduvjete da se ti prometni problemi kvalitetno riješe.